Upravo smo završili sastanak sa klubovima vijećnika, predstavnicima kluba vijećnika u Gradskom vijeću grada Splita. Pozvali smo sve klubove. Na sastanak se nisu odazvali članovi kluba vijećnika HGS-a, HDI i HDZ-a. Zaključak tog sastanka je da će se sljedeći tjedan održati sjednica Gradskog vijeća, na kojem će se donijeti odluka o raspisivanju kotarskih izbora. Prijedlog je da ti kotarski izbori budu 26.6. kako bi se dala prilika vladi da svo troje izbora i za gradonačelnika, i za gradsko vijeće, i za kotarske izbore, da svi budu jedan dan kako bi se minimizirali troškovi za građane grada Splita. Nakon te sjednice gradskog vijeća, vijećnici članke Centar će podnijeti neopoziv ostavku, a stranka Centar, ja sam predsjednik stranke Centar, stranka Centar neće dati svoje zamjene i time će se ispuniti uvjeti da stranka Centar, dakle, povuče svoje vijećnike iz gradskog vijeća grada Splita. S obzirom da gradsko vijeće broji 31 zastupnika, dovoljno je 16 da podnesu ostavke da se raspusti gradsko vijeće, dakle, dovoljno je još 9 članova HDZ-a da to naprave,